Nogometaši Rijeke u kratkom su roku napunili baterije i srca nakon poraza protiv Lokomotive. Druženje s navijačima na Korzu bilo je puno optimizma. Djeca su strpljivo čekala u redu za autogram. Koliko autograma si podijelio? Dosta, to nikad nije problem. Pa lijepo je ovo sve vidjeti, imamo podršku. Rujevica će sigurno biti puna. 12. naš igrač na Rujevici, nikom nije lako, tako da neće biti ni Dinamo. Zaigrali su igrači s navijačima nogomet, a zatim podijelili darove i dobre vibracije. Sigurno da mi jako puno znači, sigurno da je lijepa atmosfera ova vlada ovim gradom i nadam se da će samo tako nastaviti. Ovo je sve jedno zagrijavanje za nedjelju. Pa tako je, slažem se. Uvjereni riječki veznjak kako će se to sve preliti i na stadion u nedjelju koji je rasprodan danas u manje od 2 sata. Cijelu ovu sezonu su oni naš 12. igrač i ne sumnjam da će to u nedjelju izgoriti. Djeca su puna optimizma, ne sumnjaju da će njihovi idoli postati novi prvaci. Ko će pobijediti u nedjelju? Rijeka, naravno. Ko će zabiti gol? Pijaca. I ko će biti prvak? Rijeka. Ideš u nedjelju na utakmicu? Idem. I ko će pobijediti? Rijeka. Ko će biti prvak? Rijeka. I ko će biti strijelac? Selahi. Ko će pobijediti? Rijeka. Ko će zabiti gol? Smalčić i Radelić. A ko će biti prvak? Rijeka. U nedjelju, pa Rijeka. I ko će biti prvak? Rijeka. A ko ti je najdraži igrač Rijeka? Labrović. Ti si isto golman ili? Da, ja sam golman. Treniraš u Rijeci ili? Ne u Lokomotivi. Bilo je to druženje i bitka za potpis od onih najmlađih koji tek uče prve korake do onih koji cijeli život prate Rijeku. Sada u Rijeci, nego koga ću pratiti nego u Rijeku. Samo idemo ove dane gore da se i učlanim u onaj klub. Godine nisu važne, poruka je ista. A, pa Rijeka, znaš li, Forza Fiume, Krepatma Nemolat. Autogrami igrača imaju dodatnu vrijednost na majicama, pogotovo s plemenitim ciljem. Dobio potpis, evo riješeno, majica ide na, u dobrotvorne svrhe, na aukciju, vidit će možda koga, ali možda nekome više treba nego meni ova majica potpis. U Rijeci su arhivirali poraz od Lokomotive, sveden je pod zajednički nazivnik Loš dan. Možemo to tako nazvat, iako nije nam se trebalo desiti, ali već kad se desilo to je ostalo u prošlosti. Idemo se pripremiti za nedjelju i ispraviti ono što smo jučer napravili pogrešno. Ivan Smolčić dugo je nakon zadnjeg Sučevog zvižduka ostao ležati na travi. Pa da, malo opražnjenje se desilo, ali to je sport, to je nogomet. Pobjedio je spretniji suparnik u tom dvoboju i nema žalovanja, idemo dalje, imamo sve u svojim nogama. No, Rijeka se maksimalno okreće nedjelji i derbiju prvenstva. Imamo još te 4 utakmice u ligi, 2 u kupu, imamo sve u svojim nogama, kao što sam rekao, nema straha, imamo vjeru u sebe, imamo podršku svih ovdje u gradu, tako da sve je na nama. Imamo izvanrednu šansu i na početku sezone da nam je neko rekao da ćemo 4 kola prije kraja igrati malte ne za naslov kući protiv Dinama, svi bi prihvatili. Mislim da ovi momci to zaslužuju, da zaslužuju biti prvaci i nadam se u podršku navijača da ćemo u nedjelju pobijediti Dinamo, vratit se na prvo mjesto i probat sačuvat do kraja. Radomir Đalović zna recept kako igrati u derbijima. Najvažnije je da budu smireni, da bude hladna glava, da budemo koncentrirani tokom 90 minuta. Opet ponavljam, ako smo mogli odigrati vrhunsku utakmicu protiv Lila i pobijediti, vjerujem da će tako biti i u nedjelju protiv Dinama. Navijači dijele isto mišljenje. Sopićeva mantra uvriježila se u navijačkim krugovima. Idemo utakmicu po utakmicu, kao kaže Sopić. Idemo dobiti Dinamo, a onda utakmicu po utakmicu. Rijeka je ujutro odigrala prijateljsku utakmicu s Opatijom, gdje su nastupili igrači koji su imali manju minutažu u posljednjim utakmicama, te igrači koji nisu protiv Lokomotive imali punu minutažu. Slavila je Rijeka pogocima Marića, Jankovića i Bilajca.